Trojica u trnju. Tako se to radi. Sad sam ja na redu. Ovo je Tut. On je jako energičan i stalno upada u nevolje. Ne, nisi. Imam ja još jedan. A ovo sam ja. Ja se zovem Hrvoje. Ja ću se poslije u filmu uvesti u velike probleme, ali neću vam sad o tome govoriti. Morate pogledati film kako bi to saznali, a još bolje, pročitajte knjigu. Pitaj Braco! Braco, što ti misliš? Da, da, Hrvo ima još jedan. A ovo je Braco. On je na neki način glava grupe. U svemu je dobar. Jedino što ne može je ispasti dobro u slici. To vidite kao primjer baš sada. Gledajte i učite, djeco, gledajte i učite. Ne radi se to tako. Daj mi to! Sada smo najmlađi i uvijek moraju oni biti prvi, a uvijek moraju biti sa njom. Uvijek moraju biti... Tut je neko vrijeme gunđao. Dolazi moj otac, zvan Rista. Jao, ide moj otac! Zdravo, djeco. Što to radite? Pa samo se malo igramo. Što trebaš, oče? Pa došao sam te podsjetiti da ideš baki u trnje nahraniti psa. Dobro, dobro, ići ću. Dobro, sad ti ne zapovjedi. Izgleda kuda moram ići. Idemo i mi s tobom. Tako je. Pa ne trebate. Pa sve jedno. Dobro, dečki. Hrvo je išao kući po hranu za psa. Treba mu cijela vječnost. Ja i dečki čekali smo autobusa na autobusnoj postaji. Dobro, dečki. Ja moram ići. Zakasnit ću na autobus. Bok! Cije je točan odur? Pa ne, a je, očito je. Ne, nije, kako ne vidiš? B? Pa kako B? Pa to nema smisla. Dolazi moj zabrinuti otac, upitati da li sam ja kod susjeda. Dobar dan. Dobar dan. Koga trebate? Hrvo je nestao. Mislio sam da je kod vas. No, otišao je u trnje nahraniti psa i više se nije vraćao. Ne, nije kod nas. Dobro, otići ću pogledati kod Tuta i poslije ću ići u trnje. Mogu ja ići sa vama? Možeš. Gosti, gosti. Idemo, idemo. Zdravo. Zdravo. Što trebate? Oprostite što ovako kažem, ali je li Hrvoje kod vas? Hrvoje? Pa Hrvoje nije tu. Što, trebao bi biti? Pa da, otišao u trnje nahraniti psa i još ga nema. Ne znam, ja za to ništa ne znam. Možete upitati Tuta. Tute, dođi, sine, gdje? Sve sam čuo, trenira se za ovo cijeli život. Idemo spasiti Hrvoja! Idemo, djeco. Ulazite, djeco, idemo pronaći Hrvoja. Thank you.
Braćo, Tut i moj otac otišli su u Trnje potražiti upravo mene. Tut je bio toliko uzbuđen da je skakutao cijelim putem. Slijedite. Može. Dobro jutro, djeco. Dobro jutro. Što želite jesti? Utra. Dobro. Na ovo. Izvolite. Idem ja tamo ispratiti naše goste, a vi jedite. Bok, evo, to sam opet ja, Hrvoje. Došao sam tu zato što mislim da ste sad već gladni, gledajući kako Tut i Hrvoje jedu. Pa, mislim da ću vas pustiti. Ako želite saznati što će se sa mnom dogoditi, morate pročitati knjigu. A za sada, bok, vidimo se poslije. Ovo je baš ukusno. Vi još snimate?